Beč je skoro sablasno prazan, ima poneki pješak, javni prijevoz radi, malo je automobila na cesti i uglavnom nije to onaj Beč na kojeg smo navikli. Znači jednostavno, poslije sinoćnog napada, terorističkog napada, mnoge stvari će se promijeniti i nažalost Beč koji je bio proglašen najboljim gradom za živjeti, najsigurnijim gradom za živjeti, očito da više neće biti takvo mjesto. Jednostavno u ljude je ušao strah jer nisu očekivali da na ovako brutalan način dožive napad na nevine građane, nevine žrtve i da neko se uzma za pravo za neke svoje ciljeve koje nisu nikome ni jasni niti se mogu opravdati, koristi oružje i napade na ljude da bi pokazao jel ne znam ni ja šta. Znači sigurno da će se Austrija imati snage da obračuna s terorizmom. Dobila je niz poruka podrške od svih predsjednika, premijera, cijele Europske unije i svijeta.